Župan Nikola Dobroslavić ne poriče kako postoji poveznica između budućeg centra za gospodarenje otpadom i odlagališta Grabovica. Sustav sa centrom za gospodarenje otpadom će zamijeniti sadašnji sustav odlagališta u Dubrovačko-neretvanskoj županiji. Dakle, sva odlagališta se prema zakonu moraju zatvoriti. Naravno, ona funkcioniraju dok imaju uredne građevinske dozvole. U centru će se uspostaviti novi sustav odvajanja i sortiranja otpada, tvrdi župan. Tamo se obrađuju jednom tehnologijom i postaje inertan, a dio gorivog ostatka će se odvoziti u energane gdje će se spaljivati onaj dio koji je goriv. Istaknuo je kako je završena studija izvodivosti centra, slijedi lokacijska i građevinska dozvola, sve bi trebalo biti gotovo do 2022. godine. Do tada županija će tražiti privremeno rješenje. U našoj županiji ministarstvo je za sada odredilo odlagalište u Pločama koje će imati nešto dulju dozvolu nego druga odlagališta. Možda je to jedno od rješenja, to ćemo vidjeti u svakom slučaju. Kontaktima između grada, županije, ministarstva tražit će se rješenje.